Sljedeće pitanje je bilo od gospodina dopredsjednika Vukovića vezano uz ogulinski standard škola. Ne znam da li sam dobro čula o kojoj je školi riječ. Prvo je osnovno. Prva osnovna škola. Dopredsjedniče, ovako. U 2018. godini za materijalne troškove, operativne i kapitalne investicije bilo je za prvu osnovnu školu uloženo 1.674.000 kuna. Od ukupnih 21 milijun kuna koje mi imamo za 31 područnu školu i za 18 matičnih škola. 19. godine 1.500.000 i svake godine približno toliko. Svaki ravnatelj raspoređuje svoja sredstva prema prioritetima kako on smatra i koji su bitna ulaganja. Sredstva se određuju dakle prema broju djece, prema broju učenika i prema broju razrednih odjela. Ja ovdje ne bih radila niti jednoj školi, niti jednom ravnatelju reklamu, ali u jednoj školi je upravo pred pola godine po istim tim kriterijima obnovljen sanitarni čvor sa izmjenom instalacija, izmjenom pločica, izmjenom bijele tehnike, pa vjerujem da ravnatelji na ogulinskom području dobro raspoređuju sredstva koje su im u okviru materijalnih troškova i namijenjena. Dakle, iz decentraliziranih sredstava prema broju učenika i prema broju razrednih odjela itekako se može standard odražavati na iznimno visokoj razini. A županica vam je odgovorila na sva ulaganja vezana uz kapitalne projekte u školstvu, pa ja ne bih onda ponavljala isto, ali iznimna je riječ dakle o ulaganjima i evo energetska obnova gimnazije također isprojektirana kao sljedeći projekt u obnovi na školstvu. Hvala vam lijepo.